U individualnom treningu ovoga puta dajemo naglasak na švedsku loptu. Švedska lopta, koju često nazivamo fitball, pilates lopta i slično, ima veliku primjenu u različitim vrstama treninga. Sa njom i na njoj se mogu provoditi različite vježbe kojima je cilj razvoj snage, koordinacije, ravnoteže ili fleksibilnosti. Također se može kombinirati i sa drugim rekvizitima, a mi vam danas pokazujemo u individualnom treningu nekoliko vježbi od preklona trupa, ležnih ekstenzija, sklekova, čučnjeva te pregiba na švedskoj lopti. Vi možete s jednim rekvizitom tipa medicinka, tipa fitball, to je pilates, lopta, tipa buće napraviti jako dobre i jako efikasne treninge. Znači u ovom smo vidjeli ovoga treningu, znači sa fitballom se mogu raditi vježbice za trup, znači vježbice neke za trbuh, za leđa, vježbice ovoga za noge, znači za gornji dio tijela, za donji dio tijela, vježbice mogu biti lagane, a mogu biti vrlo, vrlo zahtjevne što se tiče ovoga, znači i uključivanja stabilizatora i tako dalje. Tako da jednostavno, znači ako imate, to nije neko ulaganje, znači ako imate ovoga određen broj fitbola, to je pilates lopti, možete raditi grupne treninge, možete raditi individualne treninge, znači u klubu se mogu napraviti jako dobri treninzi sa malo ulaganja, znači sa malo rekvizita.